Poštovani, velika mi je čast pozdraviti predsjednika Hrvatske demokratske zajednice i budućeg premijera Hrvatske, gospodina Tomislava Karamarka. Poštovani prijatelji, poštovani mladi vizionari i ljubitelji naše domovine, ponosan sam što smo se danas okupili ovdje i što sa žarom, hrabrošću i vjerom krećemo u novu pobjedu za našu domovinu i za našu mladež. Turbulentna i teška vremena ostaju iza nas, vrijeme iseljavanja i beznadnosti za naš narod, a posebno za naše mlade, vrijeme straha, vrijeme bez perspektive i vrijeme bez nade. Iza nas je vrijeme nesigurnosti i vrijeme odlaska naše mladeži iz lijepe nam domovine. Sada je trenutak da mladi diljem zemlje osjete ljubav i toplinu i sigurnost koju im može dati Hrvatska. Vrijeme je za reforme obrazovnog sustava i za poticanje poduzetničkog duha. Vrijeme je za reforme, vrijeme je novih inovacija, projekata i inicijativa. Vrijeme je da svi mladi osjete privilegije i mogućnosti koje im nudi članstvo u Europskoj uniji, a isto tako da Hrvatska postane mjesto susreta, okupljanja i razmjena iskustava. Ponosan sam što smo dio domoljubne koalicije, koja nam daje vjeru u budućnost, perspektivu za razvoj i ostvarivanje svake mlade osobe u lijepoj našoj. Od Iloka do Istre, od Međimurja do samog juga, Hrvatska zaslužuje bolje i naši mladi zaslužuju zemlju u kojoj će ostvariti svoje snove i ambicije. S ponosom, žarom i velikom strašću stojim danas ovdje pred vama i sretan sam zbog novog poglavlja hrvatske povijesti, koje počinje upravo ovdje i upravo sada. Podrška, oslonac, utjeha i nada. To je ono što nudi domoljubna koalicija. To je Hrvatska. Vrijeme je za promjene i za nove prilike.